A Celebrity Makeover nastavljamo kod naše poznate hrvatske dizajnerice, naše zajedničke, drage prijateljice Grete Gudelj. Dobar dan. Dobrodošli. Bog, dobro sam Matiju. Draga moja Greta. Naravno. Moja omiljena dizajnerica. Znači, voliš Gretu Gudelj? Jako. Kad uđem u Gretin atelje, dućan studio, ili prostor u kojem se nalaze ove bajkovite kreacije, čovjek se jednostavno raspoloži i ima osjećaj kao da je ušetao u neku bajkovitu priču. Evo, tako se ja osjećam među ovim njenim ženstvenim, romantičnim, privlačnim modelima koji izgledaju i jako lijepo i privlačno i bajkovito u svakom slučaju. Greta, kakva je Matija kao klijentica? Gledaj, Matija je prvo lijepa, kad je žena lijepa. Znaš što je Yves Saint Laurent rekao? Nakon dugo iskustva otkrio je tajnu dobre haljine, a to je žena koja je nosi. Eto, to ti je to. Hvala, draga. Nadam se da smo i vama uljepšali večer gledajući ove dvije prekrasne žene i ovog prekrasnog muškarca koji dijele emocije, a sada ćete vidjeti 4 prekrasne kombinacije by Greta Gudelj nove kolekcije, iako ne zaboravite da je još uvijek sezonsko sniženje i da neke prekrasne Gretine komade možete povoljno dobiti za svoj ormar. Krenimo!
Vidjeli smo 4 prekrasne kombinacije by Greta Gudelj. Prvo ćemo pitati Gretu po tebi koja je bila najbolja za našu Matiju. Pa mislim, tu nema dileme, to je zadnja kombinacija, crno-bijela kombinacija. Ali ona je vanserijska i ona zapravo nema nikakve veze sa ova prva 3 modela koji su dnevni, nosivi, ne znam nija šta. U svakom slučaju, svaki od ovih komada se može vrlo lijepo nositi u raznim prilikama i ovisno o vlastitom raspoloženju. Ja se slažem i meni je ta prekrasna haljina bila vanserijski dobra. Evo, ja kad sam tebe vidio u njoj, vidio sam neki kan ili dodjelu Oscara. Je, ali to je haljina koja se obuče jednom godišnje, jer toliko zapamćena. Ja recimo Matiju savjetujem da uzme broj 3, to je ona božanstvena jakna sa onim ludim rukavima i dole ona ko glista izgleda u tim dobrim hlačama, to je moj savjet, a sad može ona što hoće. Ne? Apsolutno, slažem se, Da. svakodnevna je, a posljednja kreacija je za pamćenje, zbilja kraljevska. Tako je. Hoćemo li onda 3. kombinaciju ili zadnju kombinaciju? Hoćemo 3, ha? Kad ti pobjediš u Kanu, onda ću ja za tebe napraviti kombinaciju o kojoj će cijeli svijet pričati. Znači, odabrali smo 3. kombinaciju koja će naše Matiji prekrasno stajati. Greta, hvala. Nema na čemu. Matija, mi još se jednom. vidimo. A mi idemo dalje.